Stvari su bile prilično jednostavne ljudi. Znači, mogli ste vjerovati sebi, racionalnom razmišljanju ljudi u kriptu ili vjerovati tamo nekim. Fake profilima na ko zna kakvim grupama, ko zna kakvim uh, telegramima, ko zna kakvim uh, Facebook grupama koji su vas uvjeravali da dolazi, nemam pojma što, da će Bitcoin ići dolje na 11-12 tisuća i da nema smisla kupovati, da je Bitcoin jedna velika utopija, iće on još, iće on još, jedna od rečenica koju sam čuo najviše puta od velikih stručnjaka, ići će on još dolje. Što se upravo događa? Događa se spektakl, ljudi moji. Evo ga, Bitcoin samo u sat vremena je išao 4.64 gore, u 24 sata 17% gore. U ovom trenutku Bitcoin je 26.000 dotakao. Evo, točno u trenutku snimanja ovog videa. Međutim, ima još, ima još By the way, vi ste na kanalu Kripto Teme, ako ste tek zakačili ovaj svijet, ovo ludilo kriptovalute, zapratite ovaj kanal slobodno, tu dolje negdje vam se nalazi onaj crveni gumbić, uključite zvonce, uvijek ovaj ćete dobiti obavijest kad izađe novi video. Ovo će biti luda godina za kriptovalute, luda godina, isto kao što je luda godina za jedan projekt koji je prije 20 minuta dotakao svoj all time high rezultat. To je projekt iz kripto istrage, čim završim s ovim videom, idem snimati, imam još jedne velike vijesti za taj projekt, tako da ako ste član kanala, napravite si podsjetnik pola sata, sat nakon ovog videa, odmah natrag na kanal, imamo bolesne vijesti za jedan projekt koji istražujemo. Međutim, Binance, Binance je sad ovdje jako bitan zbog ovoga skoka koji se dogodio, i mnogi mediji, a, mnogi opet oni stručnjaci koji su vas uvjeravali, koji su osuvjeravali da će Bitcoin ići dolje, sad mnogi kažu to je zato jer je Binance onih milijardu dolara koje je rekao potrošiti na Bitcoin, Ethereum i BNB potrošio i sad je Binance napumpao cijenu i sad je cijena tu gdje je dotakao 25 i nešto, 26 tu negdje pleše i tako dalje. I opet su u krivu. I vi sad imate opciju. Kad vam netko kaže to je zato jer je Binance a, prodao. Vi imate opciju vjerovat njemu ili ne vjerovat njemu. Ali ja vam uvijek preporučam treću opciju, provjerite sami. A ako idete provjeriti sami taj račun, taj nalog, tu adresu, taj novčanik gdje Binance drži tih milijardu dolara, je, rekao je Binance da ćete tih milijardu dolara prebaciti u Bitcoin, Ethereum i BNB. Međutim, kad dođete na njihovu adresu taj iznos je još tamo, znači Binance još nije prebacio ništa u Bitcoin. I to je jako važna informacija. Drugi ljudi, drugi investitori, drugi ulagači, drugi kitovi, drugi mali investitori koji kupuju za 20-30 dolara kupuju sada Bitcoin i drugi mu pumpaju cijenu. Binance nije još stavio niti jedan dolar od tih milijardu dolara koje ima uh, u Bitcoin. I to je jako važna informacija. E sada, to sam naučio od Alex Beckera, vrlo dobra taktika i često sam ju rabio. Kad Bitcoin eksplodira, kao što sad eksplodira na, na 25-26 tisuća, kad dotakne neku granicu, kad su zadovoljni oni koji su uzimali po 15-16 tisuća, kad su uzeli velike profite, jer to nisu lagači koji su stavili 100 dolara, pa on ima 160 dolara. To je neko koji je stavio milijardu, pa ima milijardu i 600 tisuća, kaže. Kaže Alex, tada je vrijeme za prave altove pogoditi prave projekte jer mnogi od tih ljudi mnogi od tih ljudi znaju kad napravi na bitcoinu 50 60 70 80% da puno teže ide tih još novih x2 na tome i mnogi tad prodaju dio bitcoina iz bitcoina izlaze i kreću u kupovinu altova kaže uvijek kad bitcoin doživi pad neki laganu korekciju tada kreće pumpanje pravih altova i zato je vrijeme za pronalazak pravih altova. Kripto istraga, sve ono što vam treba, sve ono što vam treba napokon, 47 ključnih točaka na koje ja obraćam pozornost u jednoj knjizi, projekt na kojem sam dugo radio, imate dolje link, do nedjelje na večer idu pred naružbe i onda kreće isporuka za cijeli svijet.